Lijepe slike iz Mostara, dokaz za to je prijem kod mostarskog muftije na kojem su se okupili svi predstavnici drugih konfesija. Danas su nam prijeko potrebni integrirajući koncepti u kojima se prepoznaju zajedničke dobrobiti, poruka je muftije mostarskog Salema Efendije Dedovića. Dodao je da je insistiranje na razlikama najmanje u interesu građana Bosne i Hercegovine. Insistiranje na isključivostima i razlikama nije u duhu Ibrahimovsko-Abrahamovskog učenja i nije u općem civilizacijskom interesu u ovom odveć povezanom i umreženom svijetu. Najmanje je to u interesu nama u ovoj zemlji, koja liječi svoje bolne rane i nesporazume. Mi vjerujemo u jednoga istoga Boga, pa smo braća i sestre, ne samo što smo ljudi, nego što vjerujemo u zajedničkog Boga. Neka ovakve riječi sa svih strana nekako nas kao valovi uzdižu i danu nam svima snage i duha Božeg da zajedno živimo, radimo i stvaramo na dobrobit svih nas u ovom gradu, u ovoj zemlji i mislim da ćemo biti onda svi sretni i zadovoljni. Upućujem iskrenu bajramsku čestitku. Ovu čestitku upućujem ime našeg mjesnog biskupa, monsignora Ratka Perića. Dakako, upućujem čestitke u ime Katoličke crkve u Hercegovini, sve svećenstva, redovništva i Božjih vjernika, Božjega naroda.